Poštovane Dugorešćanke i Dugorešćani, zovem se Dražen Katić, po zanimanju sam diplomirani inženjer, magistrirao sam poslovnu ekonomiju u Zagrebu, dragovoljac sam Domovinskog rata, povratnik iz Njemačke, rođen sam u Dugoj Resi, živim u Dugoj Resi i kandidat sam za Europski parlament na listi broj 6 i na rednome broju 12. Na ovim izborima postoji 300 kandidata koji se natječu za 12 mjesta u Europskom parlamentu. Izbor nije jednostavan, izbor nije lak. Treba izabrati od tih 300 12 onih koji će nas najbolje zastupati i koji će pridonijeti da Hrvatska u narednih 5 godina napravi značajan korak naprijed s obzirom na poziciju u kojoj se danas nalazimo. Vrlo je bitno također da gradovi i općine, ali i županije u kojima živimo naprave jedan dobar iskorak prema naprijed. Duga Resa je jedan od 4 grada u Karlovačkoj županiji i može se reći da ima jako puno prostora za daljnji napredak i razvoj Duge Rese. Karlovačka županija je jedna od najslabije razvijenih i najsiromašnijih u Hrvatskoj, a grad Duga Resa, grad koji je također od 4 grada u ovoj županiji pri samome dnu razvitka i životnog standarda. Htio bih se kratko osvrnuti na izbore za Sabor koji su bili pred nešto više od mjesec dana. U Sabor smo izabrali 14 kandidata koji bi naš grad trebali zastupati i gurati prema naprijed. Među ukupnim brojem kandidata bili smo i nas trojica iz Duge Rese. Kolega iz Domovinskog pokreta, kolega iz HSS-a i ja. Od 5,5 tisuća građana koji su izišli na izbore za grad Dugu Resu, dvojica kolega i ja dobili smo manje od 500 glasova. To znači da naših 500 glasova nije bilo dovoljno da preferencijalno uđemo u Sabor u gradu Dugoj Resi. Dobili su glasove neki ljudi koji ne žive u Dugoj Resi, ne plaćaju porez u Dugoj Resi, neki koji nikada nisu bili u Dugoj Resi, neki koji žive više od 100 km udaljenosti od Duge Rese. Oni će danas u Saboru zastupati naše interese. Pitam se kako? Ti ljudi nakon izbora nisu posjetili Dugu Resu, neće ih biti za godinu dana, neće ih biti ovdje za 3 godine ni za 5. Zato jer Duga Resa nije grad u kome oni žive, oni će se boriti za svoje gradove. Međutim, glasove su ipak dobili. To je ono što ja osobno ne mogu razumjeti. Ja smatram da trebamo poduprijeti lokalne političare, one koji žive u našim gradovima i oni koji će se ipak na kraju priče boriti prije svega za te gradove. Vratimo se na izbor za Europski parlament. Kao što sam rekao, ima nas 300 kandidata. Koliko kandidata od tih 300 je rođeno u Dugoj Resi i živi u Dugoj Resi, meni nije poznato. Možda je neko i rođen u Dugoj Resi, međutim, smatram da oni koji su rođeni i koji žive u ovome gradu, danas je vrlo malo, možda sam ja čak jedan jedini kandidat. Ja sam 2019. godine radio u Europskom parlamentu, u ECR grupaciji. Vidio sam što jedan eurozastupnik može napraviti
za svoju državu, svoju županiju i svoj grad u Europskom parlamentu samo ako on to želi. Od tada je prošlo 5 godina, novi izbori za Europski parlament su nam na samome pragu, u nedjelju su izbori. Ja vas molim da iziđete na izbore, da ta brojka koja je bila visoka, 5,5 tisuća birača, bude ovaj puta veća. Ovaj puta također imate svog zastupnika koga možete izabrati ili svoje zastupnike koje možete birati. Naravno da je odluka na vama. Međutim, ja vas molim da birate kandidate, nemojte birati stranke. Ako budete zaokružili samo stranku, napredak Duge Rese biti će skroman ili nikakav. Ako izaberete preferencijalno nekog od kandidata, pa makar on živio možda i u nekom drugom gradu, postoji mala šansa da će se on zauzeti na tim daljnjim danima i mjesecima koji dolaze za vaš grad i da će vam oni koliko toliko u daljnjem razvoju pomoći. Što je bitno nakon tih izbora? Bitno je da kandidat obiđe svoj grad u kome je dobio preferencijalne glasove, razgovara sa građanima i pokuša taj grad gurnuti jedan korak dalje od onoga u kome se taj grad do tada nalazi. Izbori su u nedjelju 9.6. Iziđite na te izbore. Ako se odlučite meni pokloniti vaše povjerenje, zaokružite na listi broj 6, redni broj 12. Ja u ovome gradu živim, plaćam porez i znam što ovaj grad treba. Ako budem izabran u Europski parlament, ja ću drugi dan krenuti na posao i vrlo brzo, najkasnije za godinu dana, mi ćemo slaviti već prve rezultate razvoja našeg grada. Ja vas sve lijepo pozdravljam sa kupališta u Dugoj Resi i do brzog, skorog viđenja na biralištu. Lijepi pozdrav!